park ih pogledati. Nađe zgodno mjesto za parking, dobija nagrad. A zamislite, ako dođe neki hitan slučaj. Direktore, gdje će ja se parkira? Da li me čujete, direktore? Gdje će ja se parkira ovaj? Ovaj na sred puta se parkira. Idemo dalje. Ali srećnik naše mjesto. Moj savjet. Dolazite taksijem, nemojte koji. Gledajte ovaj gdje je parkiran.